Sljedeći zastupnik koji se javio u pojedinačnoj raspravi je zastupnik Ivan Pernar. Izvolite. Hvala puno predsjedniče. Program ove Vlade vrlo je, ma u biti to nije program, to je jedan pamflet, ali ima jedan dio u kojem se oni dotiču, piše Hrvatska i njena vanjska politika. Kaže ovako: Republika Hrvatska će angažiranije koristiti prednosti članstva u EU i NATO. Dame i gospodo, kakve smo mi koristi do sad dobili od članstva u Europskoj uniji? Po svemu sudeći nikakvu, osim članarine od više stotina milijuna eura i mizernom novcu koji nam je vraćen nazad, nametnut nam je cijeli niz direktiva koji ograničavaju našu kako monetarnu, tako poreznu i poljoprivrednu politiku. Rezultat ulaska u Europsku uniju nije bio gospodarski rast, odnosno rast zaposlenosti. Naprotiv, zaposlenih je danas manje nego je bilo kada smo u EU ulazili. Što se tiče poljoprivredne proizvodnje, ulaskom u EU ne da nismo dobili novo tržište, nego smo izgubili i naše vlastito. Broj blokiranih građana također je porastao od ulaska u EU, a ista stvar se dogodila i sa vanjskim dugom. Ja ne znam, porastao je i PDV, ja ne znam postoji li ijedan pozitivan pokazatelj gospodarski s kojim se mi ulaskom u Europsku uniju možemo pohvaliti. Jedino što vi smatrate uspjehom je vjerojatno bijeg od više od 100.000 ljudi iz naše zemlje koji su našli vjerojatno radna mjesta tamo, ali ona ovdje nisu stvorena. A osnovna ideja je bila da se ta radna mjesta stvore ovdje. Što se tiče NATO-a i njegovih blagodati, mi smo vidjeli koji su to darovi NATO pakta. Vidjeli smo nedavno u Jemenu bombardiranje, vidjeli smo tamo mrtve i to sve provodi ekipa iz Washingtona. Znači, Hrvatska nije članica u NATO-u koja suodlučuje, već Amerika o svemu odlučuje, a mi smo tamo samo sluge koje slušaju i rade ono što im se kaže. Pogledajte što je Amerika u Iraku radila, dame i gospodo. Tamo je doslovce rijeka krvi potekla zbog američke agresije. Da, gospodo, nemojte glave okretati. Što se tiče američkih zločina u Libiji, odnosno NATO-ve intervencije u Libiji, na koji način je Hrvatska tamo sudjelovala? Koji su rezultati tamo? Dovedeni su islamisti na vlast, ubijen je čak i američki veleposlanik, more izbjeglica, kolone izbjeglica sad dolazi iz Libije u Europu. Tih izbjeglica prije nije bilo, a libijski narod danas živi puno gore nego je ikada živio. NATO je počeo tu lažnu humanitarnu intervenciju da bi spriječio, odnosno zaštitio civile. Međutim, civila je ubijeno u toj NATO intervenciji i onome što je uslijedilo puno više nego je stradalo u desetljećima vladavine Muamera Gaddafija. Što se tiče intervencije NATO-a u Siriji, pa mi vidimo, dame i gospodo, da je NATO taj koji naoružava te pobunjenike koji imaju jedan islamistički predznak, koji skidaju glave, koji ubijaju taoce i na kraju krajeva sami američki dužnosnici priznali su da su oni stvorili ISIL, da su ih financirali i naoružavali. I civili koji stradavaju u Siriji bivaju ubijani na dnevnoj bazi sa hrvatskim oružjem, jer je Hrvatska na zahtjev SAD-a donirala američkoj vladi oružje koje je zapravo završilo u Siriji. Nitko nikada za to nije odgovarao. Što se tiče politike u Afganistanu, što je to Amerika tamo promijenila i zašto je naša vojska uopće tamo? Ne znam da li znate, ali 1980. je Kongres predvođen demokratima odlučio dovesti talibane na vlast. Dao im je novac i oružje i tada je Bin Laden bio prijatelj Amerike. I što je Amerika napravila? 8 godina je dovodila talibane na vlasti i onda pod izlikom da su talibani teroristi ih samo par godina kasnije išla rušiti i već 15 godina tamo ubija ljude. S kojim rezultatom? Zašto je Hrvatska tamo i zašto Hrvatska služi interesima NATO pakta? Što se tiče izbjegličke krize, gospodo draga, je li bilo izbjeglica iz Afganistana u kolonama? Nije. Je li ih bilo iz Sirije dok se Amerika tamo nije uključila i napravila krvavi pir? Dame i gospodo, nije. Kao što nije bilo niti iz Iraka, niti iz Libije. Američka vlada, odnosno NATO pakt,
je najveći generator izbjegličke krize, Ja bih samo a istodobno zamolio, prima najmanje izbjeglica. Ja bih samo zamolio zastupnika Pernara ako može da se drži teme. Može. Što se tiče djelovanja hrvatskih predstavnika u Europskoj uniji, odnosno u NATO-u, a vi ovdje kažete da ćete se aktivnije uključiti. Kako se to Hrvatska aktivnije do sad uključivala? O čemu je Hrvatska do sada odlučivala i što je Hrvatska učinila da se genocid i zločini nad bliskoistočnim zemljama zaustave? Apsolutno ništa, kao što ništa nije učinila niti za prava Palestinaca koji su gaženi i ponižavani na dnevnoj bazi. Ovdje piše, politika Vlade bit će usmjerena na ispunjavanje sljedećih specifičnih ciljeva. Vanjska politika u funkciji ostvarenja nacionalnih interesa. Dame i gospodo, koji to nacionalni interesi su mi i koje od tih interesa mi ispunjavamo našom vanjskom politikom? Da li je dolazak milijuna izbjeglica na naše granice, da li je to naš interes? Da li je naš interes ubijanje ljudi u Siriji ili uspon islamske države u Iraku? Kakve mi koristi, dame i gospodo, od toga imamo? Ovdje piše da će naša država braniti da će se težiti zaštiti teritorijalnog integriteta i državnog suvereniteta. Dame i gospodo, državne granice naše zemlje su rupa na rupi, kolone ljudi prolaze bez ikakvih dokumenata. Kolika je to sigurnosna prijetnja, suvišno je o tome govoriti. Ovdje piše također da će podržati BiH na putu prema Europskoj uniji i članstvu u NATO. Gospodo draga, a što će dobiti BiH od Europske unije i NATO-a? Kao da već sada tamo ne vlada visoki predstavnik, kao da BiH ionako nije upravljana izvana, kao da tamo NATO trupe već nisu stacionirane. Što se tiče vaše posljednje poante, ovdje piše sljedeće. Briga o Hrvatima u BiH te skrb o hrvatskim manjinama u ostalim zemljama bit će strateška zadaća Vlade Republike Hrvatske. Dame i gospodo, zapitajte se, ako HDZ ne brine za Hrvate unutar Hrvatske, ako se Hrvati autobusima na dnevnoj bazi iz Hrvatske iseljavaju, ja znam da je nekima to smiješno, ali obiteljima ljudi mladih koji odlaze iz naše zemlje to nije nimalo smiješna tema. Znači ako ne pomaže Hrvatima u Hrvatskoj, kako će to HDZ pomoći Hrvatima u BiH? Kako? Odgovor je jasan, odnosno nameće se sam po sebi. Nikako, dame i gospodo. I to je najveća sramota što je stranka koja je po svojoj prirodi trebala biti državnotvorna učinila sve da se suverenitet naše zemlje raspline, da nam dolaze direktive poput na primjer direktive o GMO-u, jer što se događa apropo vašeg suvereniteta i vašeg domoljublja, dame i gospodo, i vašeg suodlučivanja u Europskoj uniji. Europska unija donese direktivu da se dozvoljava prodaja GMO hrane za ljudsku uporabu, odnosno konkretno 2 vrste GMO soje. I što Hrvatska po tom pitanju može učiniti? Ništa, zato jer su EU direktive obvezujuće. A s druge strane, unutar Europske unije je glas Hrvatske vrijedi manje nego glas nas 4 iz Živog zida ovdje u Saboru. Znači vas je tamo, to jest hrvatskih predstavnika u EU parlamentu možda 1%, dame i gospodo. I molim vas gospodine Petrov da ne pokušavate mi suflirati, da šutim jer imam pravo na izlaganje na ovu temu, molim vas. Htio bih reći da europska budućnost, što znači za HDZ europska budućnost, za nas tu u Hrvatskoj? Da li to znači naš odlazak iz Hrvatske? Da li je za vas europska budućnost da mladi ljudi odlaze u Irsku i Njemačku? Je li to njihova europska budućnost, dame i gospodo? Ne, to nije europski san, to je noćna mora. A da ne govorim o tome kakvu monetarnu politiku nam Europska unija nameće. Vi ste jedva uspjeli doći do toga da revizija uđe u HNB. Međutim, ono ključno pitanje je pitanje monetarne politike, a to pitanje bježite od njega ko vrag od tamjana. A dok se to pitanje ne riješi, ništa se, dame i gospodo, neće riješiti. Netko će reći kakve veze ima vaša vanjska politika sa našom monetarnom politikom. Sve je to dio iste priče, sve je to priča MMF-a, sve je to priča Washingtona, Svjetske banke i Brisela. Jedino što smo od njih dobili čvrste direktive su sljedeće.
mora se raditi privatizacija i to smo vidjeli. Počelo je telefonskim putem, kako će se nastaviti sam Vrijeme. Bog zna. Ispričavam se. Hvala.